subotu 31. kolovoza je u Belom Manastiru u okviru projekta Tradicijski korzo pod rukovodećom palicom Tomislava Tenjerija i Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Beli Manastir, Belomanastirsko gradsko šetalište na Trgu Slobode ugostilo Baranjske kudove, koji su uz zvuke tamburice Baranjskog kola oživjeli pusto Baranjsko korzo. Simboličnom šetnjom od središnjeg trga do spomenika braniteljima i žrtvama Domovinskog rata Hrvatska zemlja, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Beli Manastir, Srpsko kulturno-umjetničko društvo Ivan Lazić i Kulturno-umjetničko društvo Mladi Šokci iz Duboševice pokazali su rijetkim gledateljima kako bi u budućnosti ovaj korzo trebao izgledati. Odsvirano je i otplesano zajedničko baranjsko kolo, da bi Belim Manastirom poslije dugog vremena odjeknulo i Užičko kolo, koje je pokazalo da su Belomanastirci i grad Beli Manastir tolerantna sredina koja njeguje folklorne običaje i poštuje tradiciju svojih manjina. I zaista je šteta što ovaj događaj nije vidjelo više gledatelja i prolaznika, jer je naš trg bio poprilično pust, pa pred tradicijskim korzom stoji veliki zadatak – vratiti građane na naš trg i naše korzo.